naš muzej je jedan od najposjećenijih u Zagrebu i onda smo smatrali da je i tema i opseg te teme primjeren za jednu takvu prezentaciju. Te žene su jako pridonijele razvoju znanosti i tehnike. O ženama, o znanosti i tehnologiji, ali isto tako i o tome kako su različiti izumi i razvoj znanosti i tehnologije, na koji način je doprinio zapravo izlazak žena u javnu sferu i zapošljavanje žena. S obzirom da je cijela izložba zamišljena kao intervencija od stalnog postava, ona se oslanja na odjele stalnog postava, uključili smo 14 odjela, neke od tih odjela su i vatrogastvo i rudarstvo, tako da smo se i dotaknuli te teme žena u zanimanjima koja su stereotipno se smatraju muškim zanimanjima, poput primjerice vatrogastvo. Ovako, dakle, kao što je Kordika već spomenula, dakle, oslanjamo se na postojeće, dakle, odjele koje se nalaze u Tehničkom muzeju i cijela zapravo izložba vjerojatno funkcionira kao neka vrsta, rekli bismo, crtica ili natuknica koje prate stalne odjele. Cijela tema žena, dakle, u tehnološkim znanostima, a tako i u ostalim tehničkim zanimanjima je bitno širnije i teško pristupiti jednom ogromnom materijalu koji je neistražen na taj način. Mi smo se trudili da on bude prihvatljiv i za djecu i za većinu posjetitelja i radi se, dakle, o malim napomenama i crticama koje, kako smo rekli, funkcioniraju. Što se tiče samog dizajna, zahtjev je negdje i bio da taj naša intervencija ne bude na neki način vizualno, kako bih rekla, invazivna unutar postava, da su one napravljene vrlo skromno unutar naših budžeta izložbi, dakle kao male knjižice koje se mogu... Struka ili financijski apel? Sve zajedno, struka uvijek sredi financijski apel. Zapravo ušao u vatrogastvo kao bolničarke, kao pomagačice. A onda kasnije zapravo s razvojem industrije se organiziraju industrijski DVD-ovi i naročito naravno u tekstilnoj industriji gdje su pretežito žene, onda se tu javljaju zapravo prve profesionalne vatrogasne. Godine imamo zaista znatno veći broj žena koje rade u industriji. Žena u rudnicima, rudarstvo je nekad bio obiteljski posao i radili su svi žene i djeca i po polovici 19. stoljeća zapravo dolazi do jednog skandala u Britaniji i rudarke se proglašavaju nemoralnima zato što rade u istim uvjetima, a u rudnicima ruče, da rade u toplesu zajedno sa muškim kolegama i tu zapravo kreće zabranjivanje. Tako 100 godina kasnije u Dalmatinskoj zagori kad je otvorena tvornica konca, onda su u Sinju, onda su žene obukle plaće i vozili bicikle, to jeste bio moralni skandal. Ideje. Pa da. Kreativno jednostavno rješenja. U Zagrebu konkretno je to bilo čak i različito od Londona, nisu im nudili posao, jer su nudili posao isključivo ženama čiji su muževi bili, dakle, njihovi zaposlenici i na frontu. U toj situaciji oni mjesto da im plaćaju, da im ne bi plaćali neku vrstu naknade za mobilizaciju, im nude da one rade. U principu žene imamo zaposlene u administraciji, to tek od perioda između dva rata, a prvu strojevodkinju u Hrvatskoj dobili smo tek 2018. godine i to je Lorena Matijaš. Dakle, u 160 godina funkcioniranja Hrvatske željeznice, tek 2018. smo uspjeli zaposliti. Imali smo generalicu prije toga. Jesmo, svakako. Ženske, nego radila se poboljšanjem uvjeta. Tu bih dodala da je to geslo, znači jednaka plaća za jedan posao, pošli jako dugo od 19. stoljeća i u Hrvatskoj zapravo jako rani primjer zahtjeva za izjednačavanje naknada. Danas je to 1871. godina prije savršenskog pokreta, dakle to je godina Francuske komune gdje učiteljica Marija Brišak, koja to nije isto dovoljno spominjena u povijesti, traži izjednačavanje plaća učiteljice i učitelja. Nisu mogli polagati ispite, nisu mogli dobiti diplomu. Tako da to je jedan od ključnih razloga zapravo. Ovo je prva diploma, onda su zapravo prvi doktorat koji imamo iz povijesne znanosti. Milica Bogdanović, Vjera Tkalić i Vjera... Bože, da. Dakle, na 300 danice su pisala 1901. godine, od toga Milica Bogdanović je završila i doktorirala povijest 1907. godine. Ona će biti čak i značajna za povijest Beograda kasnije, ali bit će i članica prvog... Za povijest? Beograda, kako se vlazi, da. Ali biti će i počasna članica prvog zapravo jugoslavenskog... Jer ovdje je išla u gimnaziju žena Einsteinova, Mileva Marić. Da, moguće je. Da, prvo klasično, su klasično, prva djevojka koja je opisana. Znači će biti početak članka jugoslavenske ženske